U sklopu proslave Dana grada prošle subote u organizaciji PŠRD Arbum održan 17. kup Arbuna, natjecanje športskih udičara u lovu štapom iz plovila. Na turniru je sudjelovalo 65 ribolovaca u pojedinačnoj konkurenciji te 9 mješovitih ekipa ribolovnih udruga. Na potezu između Makarske i Tučepi ulovljen je 81 kg ribe, a zbog nemirnog mora lovilo se blizu kopna. Najkrupniji pojedinačni ulov ostvario je Ante Dejanković iz splitskog Spinuta, koji je ulovio arbuna od 320 grama, dok se ekipno najboljom pokazalo Pomorsko športsko ribolovno društvo Stobreč s najvećim brojem plasmanskih bodova. Nakon proslave Dana grada došlo je vrijeme da predstavnici vlasti i oporbe nastave s političkim djelovanjem. Prošlog tjedna u Makarskoj održana redovna sjednica gradskog vijeća na kojoj su se potvrđivali novi članovi nadzornih odbora Makarskog komunalca i vodovoda te upravnog vijeća javne ustanove Gradski sportski centar. Zbog imenovanja novih članova na navedenim funkcijama oporbena je vlast u popodnevnim satima napustila sjednicu s objašnjenjem kako se prilikom biranja novih članova nije poštivala gradska odluka iz prošle godine po kojoj se članovi nadzornih odbora i upravnih vijeća u gradskim poduzećima i ustanovama trebaju birati javnim natječajem. Kako je izgledalo otvorenje 6. sezone Kus snijega, pogledajte u prilogu koji slijedi. Sad već kultna tučepska konoba vlasnika Damira Tomića prošlog je petka bila nezaobilazno mjesto za sve goste željne druženja, dobre spize i kulturnog uzdizanja. Premijerna večer sezone bila je u znaku pjesama tučepskog ugostitelja i ljubitelja klapske pjesme Ante Mravičića, kojeg je u stilu Olivera Mlakara najavio markantni gazda Tomić. Nakon uvodnih riječi večer je otvorena nastupom Klape Fioret, koja je upravo prošle godine imala čast zatvoriti sezonu u tučepskoj konobi. Nakon Fioreta na red su došle autorske pjesme Antiše Mravičića s njegovom klapom Marina, a stihovi i note tučepskog Stipišića Delmate otvorile su srca i izmamile suze na lica svih koji su u pjesmama prepoznali dio sebe. U službenom dijelu programa nastupile su još i klapa Podgora, klapa Kačić, dok je Antišine neuglazbljene tekstove pročitao ravnatelj gradske knjižnice Željko Kuluz. Za sam kraj službenog glazbenog dijela publika imala priliku čuti još 3 pjesme u izvedbi autora Mravičića i Joze Viskovića. Da ne bi cijela večer ostala u znaku klapske pisme, pobrinule su se 2 grupe, biklari iz Podace koji su pripremili brudete od plodova mora, te tučepjani koji su za ovu prigodu pripremili venecijanu. Nakon ukusne spize i pokoje čaše dobrog vina, večer je nastavljena u neformalnom druženju, a kad se na jednom mjestu nađe toliko dobri pivača, nije mogla izostati ni dalmatinska pisma. Jedan od posjetitelja tučepske konobe bio je prvi čovjek Makarske glumačke družine Zlato Ustih, Davor Šegota. Pa izvrsno je i baš je lipa atmosfera i dobro je da se ovakve stvari događaju, skoro pa i nevjerojatno da ovoliko ljudi se može okupiti u nekom malom mjestu, da ne kažem selu. Zbilja dobro i Damiru čestitam na dobroj organizaciji i na jednoj pravoj, pa ja bih rekao, pučkoj fešti. Jedna od najljepših noći bez sumnje. Predivna noć, sretan sam zbog našega Antiše koji je stvarno napravio krasni desetak pisama, počastila su nas 4 klape. Naš dragi predsjednik Oštrulja, Pero Ilin, je napravio strašnu jetricu Venecijano, dečki iz Podace su napravili brujet, bilo je prelijepo, još uvijek van ima 100 ljudi. Prezadovoljan sam i presretan sam i drago mi je da su ljudi zadovoljni, isto kao i ja. Oprilike zadovoljan sam dobro, pripremili se jesmo, večer je bila izvrsna. Zahvalio bi se tebi, Damir. Hvala tebi. Što si gostio nas večeras, što je ova večer ovako lipa. Htio bi se zahvaliti klapama koji su došli. Hvala vam, gospodine, ajde se još jedno, dozvolite da vas poljubim. Posljednje 2 godine dolaskom mlade uprave pod vodstvom zapovjednika Gorana Bušelića došlo je do velikih pomaka u radu Tučepskog vatrogasnog društva. Mlada garnitura renovirala je sve prostore od dežurane vatrogasnog kluba, kompletnog krovišta, uljarske zadruge, također i skladišta za vatrogasnu opremu. Za ovako veliki napredak najzaslužniji su mnogobrojni sponzori, čija su imena izvješena na zidu vatrogasnog doma, kazao je zapovjednik Bušelić. Osim renoviranog prostora, obnovljen je i vozni park. Znači, nabavljen je ovaj kombi.
te uz pomoć gospodina Deva Kejna opremljen Vila Andreja i gospodina Hansa Šermulja, našeg prijatelja, opremljen i doveden znači do komplet cijele opreme na njemu što treba. Također smo ove godine uz pomoć našeg prijatelja iz Osijeka, gospodina Zlatka Andrića, sredili jedno vozilo Nissan Navara koji nam je on pomogao isto tako jedan vid donacije, jedan vid smo sami platili. Ovaj svečani trenutak iskorišten je za službenu predaju ključeva novog vatrogasnog vozila koje je načelnik općine Ante Čobrnić uručio zapovjedniku Bušeliću. Budući da je Tuševski vozni park obnovljen, društvo je odlučilo kako će svoja dva vozila donirati svojim kolegama iz DVD-a Gradac. Zahvaljujem se na donaciji DVD-a u Tučepi i bilo mi je drago što su nam donirali to auto. U Makarskom hotelu Oseava održana je osnivačka izborna skupština lokalne akcijske grupe Adrion. LAG Adrion udruga je građana udruženog područja koja obuhvaća 8 općina i 2 grada. Temeljna zadaća LAG-a je stvaranje partnerstva predstavnika gospodarskog, javnog i civilnog sektora radi održivog razvitka područja, čiji temeljni ciljevi se određuju preko izrade i provedbe lokalne razvojne strategije područja. Nazočne članove osnivače pozdravio Siniša Rudelj ispred organizacijskog odbora i upoznao s dnevnim redom skupštine. Nakon odabira radnog predsjedništva zapisničara mandatne i kandidacijske komisije uslijedila je kratka prezentacija o lider pristupu u Republici Hrvatskoj LAG Adrion koju je vodila Zvjezdana Popović, stručna suradnica Parka prirode Biokovo. Radno predsjedništvo je na temelju izvještaja verifikacijske komisije utvrdilo kako je osnivačkoj skupštini pristupilo 135 osnivača članova, a nakon toga uslijedio je izbor upravnog i nadzornog odbora LAG Adrion. Za predsjednicu LAG Adrion jednoglasnim izglasavanjem imenovana je Lidija Vukadin Vranješ, a za dopredsjednike Joško Roščić, Mirko Vrcan i Zlatan Divić, dok je za predsjednika nadzornog odbora imenovan Alen Katavić. Povodom dvolisnice u Makarskoj kronici, koja je bila posvećena legendarnoj snimci druženja u Brejanskoj 1991. godine, odlučili smo još jednom prikazati video uradak iz naše arhive. Kazalište imaju zastore, crkve imaju svete slike, a mi, eto, Bogu hvala, imamo arhiv. Od iskona su naši stari kratili debele zimske mrakove bukarom kraj toplih ognjišta. I ta su večernja druženja njedrila mudre misli, riječi srca i pjesmu duše. No kako ne postoje slikovni zapisi iz davnije prošlosti, posegnuli smo za jednim, tako reći, novim. Pjesma i vino su tu, a ni mudrih besjeda ne nedostaje. Mjesto zbivanja je mitološki Utopos, sjedište vijeća makarskih mudraca i rodilište karakternih crta našeg malog mista. Ne mjesto. Legendarna Brejanska. Vihor rata već počinje klapanjem škura, a kurbanski bilježnik istine, reporterska kamera, ko špija uvukla se među ljude i zabilježila tu večer u ožujku 1991. Imati, ja sam van događaja. Evo, da kako vidite, on je van događaja. Na, sramota je, sramota je to što se radi. Dok ja nemam šta loži ovu zimu i smrzavam se, oni se razbacivaju sa balvanima. Imam istovremeno jedan kozmopolitski pogled na svijet, pa mislim da bi bilo bolje za čovječanstvo da se među državne granice dignu. Ljudi koji bili vjere, bili. Ali agresoru treba se suprotstaviti i uništiti. Ma jen duši pridježe ranjika, često pe bi regan tvoji, rodilja tih i tumanim savjetnim umjetu. Zdravstvujte, tavariš. Ovo nas može košta u ovom situaciji, jedno 3 mjeseca zatvor. Koji šta mislite za barikade koje su na Kninu? A da je vreme, tetko na Banjak, u Slami, Srpsko. Stalno mi je govorio da ne znam veznike. Vremenski, temporalni, načinski, modalni, pogodbeni, kondicionalni, namjerni, finalni, posljedični, konsekutivni, uzročni, kauzalni, izrečni, deklarativni, dopisni, koncesivni.
sad neka se javi koji profesor koji to zna. Najprije reci šta si, ko si, čiji si. Ja se nadam da će prevladati zdrav razum, pa da ćemo se kao ljudi dogovoriti. Šta vi mislite o trenutnoj političkoj situaciji? O čemu to govorite? Ne daj da nas rastave ovi ljudi zli! Jesma! Ni za me ni za drugoga kaži pravo žere, jo srca moga. Ja sam za bezuvjetni razlaz. Kako vidite, mi smo za razlaz. Nakon dvije pobjede u dva premijerna kola prve malonogometne lige uslijedila su dva poraza Novog vremena Apfel. Nakon Petrinje i smjene trenera Malvazije, novi trener igrač Patrik Drndić nije imao lagan posao na domaćem terenu gdje je gostovao trostruki prvak Hrvatske Zagrebački Nacional. Pred dobro ispunjenom dvoranom domaći su pokazali visoku kvalitetu koja ipak nije bila dovoljna protiv ekipe koja ima nešto jaču rotaciju s klupe. Apelovci su poveli pogotkom Stankovića, ali gosti su do kraja utakmice dva puta pogađali mrežu vratara Perkovića, te novom pobjedom zasjeli na sam vrh ljestvice prvoligaškog društva. Iako poraženi, Makarani su pokazali dobru igru koja će zasigurno biti jamac da u sljedećim kolima u Makarskoj dvoranu privuče još veći broj ljubitelja malog baluna. U 10. kolu 3. Hrvatske nogometne lige Makarski je Zmaj ugostio ekipu Goška iz Dubrovnika. Početak utakmice obilježio je vratar domaćih Franić koji je u dva navrata obranio prilike gostiju. Nakon početne nešto lošije igre Zmaj zagospodario terenom te nekoliko puta zaprijetio gostujućim vratima. Tek u 40. minuti Zmaj je došao u početno vodstvo s goditkom Matešana koji je svojoj momčadi priuštio mirni odlazak na odmor. U nastavku utakmice gosti su bili ravnopravan suparnik, a valja izdvojiti i nepotreban incident u kojem je kapetan Rašić uzvratio na provokaciju Daničića, te su obojica prije vremena poslana na hlađenje. Pred kraj utakmice, nakon ubačaja Matešana, Daniel Rašić postiže svoj prvi povratnički zgoditak za konačni rezultat 2:0 i nova 3 boda Makarskog Zmaja. U sljedećem kolu Zmaj išao na noge Kamenu iz Ivan Begovine, koji se dosad pokazao kao izrazito domaćinska ekipa. S teškog gostovanja Zmaj je jedino donio jedan bod, odigravši s domaćinom 1:1, a jedini strijelac u makarskim redovima bio je Anđelo Vekić. Osmo kolo prve županijske lige nije bilo sretno za Baškovošku Uraniju koja je na domaćem terenu ugostila Mladost iz Prološca. Bez ozlijeđenih i kartoniranih igrača Baškovođani su poraženi i to rezultatom 2:0, a posljedica domaćeg poraza bila je smjena na kormilu Baškovođana. Nakon Pavlića na vruću klupu je sjeo Branko Šušnjara, kojeg je već u sljedećem kolu dočekalo teško gostovanje u Dugom Ratu. Lideri prve županijske lige pokazali su se uspješniji u momčadi, porazivši Uraniju rezultatom 2:1. Prošle nedjelje Tučepski Jadran na Slatini ugostio momčad Vinjana. Do kraja prvog poluvremena sve mirisalo na novu katastrofu Tučepljana, gosti su na odmor otišli s 3 pogotka razlike. U nastavku su malobrojni gledatelji imali priliku prisustvovati rijetko viđenom preokretu u režiji Čedomila Šimića, koji u 57. i 77. minuti smanjio prednost gostiju da bi pred sam kraj utakmice zasluženi bod Tučepljanima donio Marko Vidić. Rukometašice hotela Makarska prošlog su tjedna odigrale derbi kola protiv rukometašica Splita. U prvom poluvremenu Makarke su pokazale odličnu igru u oba smjera, tako da su prvo poluvrijeme zaključile s 4 pogotka razlike. U nastavku utakmice proradila je gostujuća vratarka i Spličanke su s nekoliko kontri došle do izjednačenja. Nakon domaćeg time-outa, domaće igračice su pokazale karakter i borbenost, te su preko razigrane Divići i Jane Šapit odvele utakmicu u mirnije vode. Na kraju pobjeda hotelijerki u derbiju kola konačnim rezultatom 27:22. U
prvom kolu Europskog ragbi kupa nacija Makarska je bila domaćin utakmice između Hrvatske i Malte. Loše vrijeme učinilo je svoje, te je na Makarski stadion privuklo tek 100 ljubitelja ragbija. Na teškom terenu utakmice su bolje otvorili Maltežani, čiju selekciju mahom čine Englezi. No, borbeni kockasti čine preokrete utakmicu za odlazak u višu skupinu, završavaju tjesnom pobjedom 20-19. Makarska je prošlog tjedna bila domaćin judo kupa koji je na tatamije u Makarsku dvoranu privukao 300 mladih judaša iz 20 klubova Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Memorijalni turnir koji organizira judo klub Biokovo posvećen je osnivaču i dugogodišnjem predsjedniku kluba Tajmiru Noli. Za vrijeme turnira održana su natjecanja u 4 uzrasne kategorije u muškoj i ženskoj konkurenciji, a treneri judo kluba Biokovo Ivo Vuzio i Frane Puharić nadaju se kako će turnir postati tradicionalan.